Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Otca i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. Daj mir, Gospodine, onima što se u te uzdaju, da se proroci tvoji pokažu istiniti. Usliše molitve slugu svojih, Izraela puka svoga. Sestre, braćo, draga djeco, dragi vjernici, dragi gosti, gosti naše župe i naše općine, danas ćemo na ovu istu slavu dati hvalu i zahvalnost dragome Bogu na daru naše općine Podravske sestre. Ali da bi naša zahvalnost upućena Bogu bila prihvaćena i da bismo i dalje bili obasuti blagoslovom i pomoću nebeskog Oca, potrebno je svog života izbaciti sve ono što nas od njega udaljava. Zato na početku mislimo slave, pred Bogom i crkvom, priznamo svoje slabosti i pogreške i oprostimo grijehe jedni drugima. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vam, braćo, da sa grešnim domovom, mišlju riječi, djelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato moću blaženu Mariju vas da djevicu, sve anđele i svete, i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našem. Isto tako i onaj sa dva stekse druga dva. Čovjek treba biti Bogu zahvalan